Poštovani gledatelji, dobrodošli u novo izdanje Info magazina koje uređuje Magazin Plus iz Visokog. Pozdrav vas, Mato Koznan. Ovo izdanje Magazin Plusa započinjemo životnom pričom ratnog heroja, Zlatnog Ljiljana Ramza Đavića. Ovo je optimistična priča čovjeka koji je shvatio da je samopouzdanje ključni preduslov za uspjeh. Ramiz Đavić je danas zadovoljni poljoprivrednik koji sa vlastitom porodicom razvija samoodržive projekte. Ramiz Đafić iz Visočkih Kralupa, ratni nosilac Zlatnog Ljiljana, jedan je od rijetkih primjera koji školski oslikavaju sudbinu ratnih heroja, ali više od toga mogućnosti koje se pružaju svakom pojedincu kada se osvijesti i kada samosvjesno prihvati vlastitu odgovornost za vlastiti egzistencionalizam. Prije 2 godine Ramiz je bio na ivici sveopšteg životnog debakla, na ivici nervnog sloma i suicidnim pokušajima. Danas je zadovoljni i sretni poljoprivrednik koji vlastito porodično poljoprivredno dobro održava sa suprugom i 2 djece. Jednostavno, čovjek mlad mora raditi. Krenuo sam u to, sve izazov, jedno drugo traži. Čovjek vidi, onaj proizvodi ono, i želja, da li bi ja mogao to raditi? I na ekološki način raditi. Bez prskanja. Primjer, ja plastenik u 100 kvadrata držim, u njemu je samo 2 puta pumpa ušla oprskala. Kad je zasađen paradajz bio 4. dan, zaštitio sam ga i 21. dan. Jednostavno, kod kuće sam penzioner, sam dežuram, kad vidim oblak, zatvaram, ne dam kiši da dođe, da uđe unutra. Osim što je ušao u projekt uzgoja kornišona, Ramiz obrađuje 7,5 dunuma zemlje i zakupljuje oko 40 dunuma livade za sjeno za prehranu vlastitih krava. Priču sa Ramizom Đafićem, Visočkim Zlatnim Ljiljanom i poljoprivrednikom započeli smo na temu kornišona. Pa ideja, vidio sam na televiziji Visočkoj, projekat taj, preko biosa što je išlo za proizvodnju kornišona. Baš me je to zainteresovalo, jer je krastavica, osjetljiva biljka. Da vidim da li može se tu. I do sad sam zadovoljan i prezadovoljan. Ramiz Đafić ne opravdava društveni defetizam. Ramiz tvrdi da narod neće da radi. Da je država. Kogod ima dulom zemlje, on može živjeti. Evo, ovo. Četvoročlana porodica koja ima dulom zemlje. Svi u neke tamo kulture, nešto. Posi dulom krastavice i ne trebati više. Ti s ovog duluma, ako se posvijetiš njoj, 7-8 hiljada imaš maraka. Zato ljudi idu godinu dana u firmu i dobiju bruto toliko novca. Gdje je karte, gdje je sve, a ovo je sve kod svoje kuće radi. Malo narod neće raditi. Ja nisam hoćao u grad da popijem kafu 2 mjeseca kako sam u krastavicu posadio. Završim ovdje, ide na drugi posao, drugi završim, ide na treći. Vraćam se opet ovdje. Ali to je za mene izazov, kad ti non stop imaš nešto i nemaš vremena za razmišljanje. Znači, krevet je i posao, samo to. Njemački sistem rada. I plodovi će doći. Ramiz je vlastiti projekt samozapošljavanja razvio vlastitim sredstvima i, kako kaže, još uvijek ima razvojne planove za svoj porodični poljoprivredni biznis. Pa, otvoreno da vam ja kažem. Ali sad imam 2 krave i junicu plastenik. Na pijacu idem subotom i srijedu. Ja od toga živim. Penziju i na dodatak na Ljiljan, to nikako ne dira. Jednostavno, ko da i nema. Živim od svog rada. Evo, ove godine sam napravio objekat vamo, kontam, prošir proizvodnju mlijeka, malo ću i otkup vršiti, mini mljekaru i registrovati se, jer u Sarajevu imam lijepo tržište. Vozim subotom i srijedom u ulicu, idem, a imam i naveliko ženu koja traži slatki kajmak, dijetalnu krišku, te mliječne proizvode, sjenički sir, papriku punjenu kajmakom. Znači, ko hoće raditi, smije, samo mora se upustiti u to. Jednostavno mora rizikovati. Evo, na primjer, ova krastavica, to je veliki rizik, to je najosjetljivija biljka. Ja sam rizikovao, pa šta budi.
ili dobiti nešto ili izgubiti. Tako ti u poljoprivredi. Sve u Božjim rukama i u radu. Znači, moraš raditi, moraju ti ruke biti. I nema grije, pada. Znači, radi. Sve što uradim, ja svojim sredstvima sve. Jednostavno. Ništa nemam od toga. Jer to što imam, što sam penzionir, to je. A ostalo, poticaj, ništa. Predavao sam u mljekaru, suši mlijeko, 5 krava sam tad držao. Imao sam prvo jednu, pa drugu, sve kupovo, predavao mlijeko, pitam ja njih, smijem li ja kupiti još krava, smije. Bajram bio, ja iznio mlijeko, oni vraćaju mlijeko. Drugo jutro, opet vraćaju mlijeko. Kuću ja sa 50 litara mlijeka. Ali ja sam tad stekao premiju da dobijam ono na mlijeko. I njima kiselo mlijeko vratili. Gospoda, nemojte više dolaziti. Prekidamo suradnju, krenuo sam u Sarajevo. I mogu ti reći da su mi pomogli. Kad sam prekinuo sa njima, pošao sam sir gore. I ja radim sad. Hvala Bogu. Ti moraš jednostavno odlučiti. Ja ujutru, u mene ustajanje ujutru 5 sati. Lijeganje u 11. I znači ti kad to shvatiš da moraš, to ti je obaveza. Uspjeh mora biti. I ne treba se na jednu kulturu predjeljivati. Idi na 2-3 kulture i ne boj se. Na jednoj upadneš, na drugoj će zaraditi. I tu ti je poenta. Jer plastenik, evo na primjer sad paradaj, on je bagatela. Jeviti. Ali ti imaš uz njega kad ideš na pijacu, uz paradajz prodat će nešto skuplje ovo ono. Znači, zaradu ima. Sve jedno uz drugo ide. Ja svake srijede imam 200 maraka, čistih para, zaradi subotom tako. To je da normalno čovjek živi. Jel ti sto male pare nisu? Ljudi idu mjesec dana. I imaju šefa na leđima koji zajebaje. I opet nemaju garanciju, nikakvu. On krene iz posla, na primjer, preventov radnik i čeka kad će mu telefon zazvoniti, da mu kaže ujutru ne mora upravo dolaziti. Ne treba. Ili u drugu, nije bitno. A ja imam svoj posao ovdje, radim. Kad se umorim, sjedim, nikom neće reći, hajde ustane, hajmo. Znači, i tu sam našao odmor. Ja sam, dok nisam se ovim bavio, iz stoke dok nisam imao, sam psihički očio, trta. I u bolnici sam bio i sve. Kako sam pošao ovo raditi, ja sam terapije prekinuo. Sve, jednostavno, samo rad. I to mi je lik. Najbolji doktor i najbolja terapija. Da. I ostaješ odlučan razvijati. Ostajem samo dalje ići. Bog da, Bože, samo zdravlja meni moju porodicu. Djecu vidimo da slijede i da rade. Rade, sve je raspoređeno ko šta radi. Čije koji posao, kad smo mi ovdje u Krastavcima, nas mali je uštali, curica je obaveza kuća, plastenik, šta treba uraditi, malina što ima pobrat, jagode dok su bile, to sve. Znači organizacija? Organizacija, jeste. I nema, svak zna svoj posao, u mene djeca ustaju 5:30. Nema raspustja, znači oni ustaju.